Trebalo je to biti obična konferencija za novinare koju je predsjednik SDP-a otvorio govorom o tome koliko je takozvani Lex AP loš za novinarstvo i demokraciju u Hrvatskoj. A onda je uslijedio najveći šok prvog službenog dana kampanje za parlamentarne izbore. Ja znam da je bilo puno kritika na moj račun. I zato ja na ovim izborima neću biti kandidat SDP-a za predsjednika Vlade Republike Hrvatske. A sada dopustite mi da pozdravim Zorana Milanovića, nositelja SDP-ove liste u prvoj izbornoj jedinici i uskoro predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Zorane, izvoli. Hvala, Peđa. I među novinarima to je bilo iznenađenje. Nekoć SDP-ov premijer, sada šef države, sa te funkcije ide na parlamentarne izbore. Objasnio je da je glavni razlog zašto se na to odlučio imenovanje Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Taj čas je kucnuo na moja vrata, na vrata mnogih od nas, ali na moja vrata konkretno nametom stanovitog Turudića. Ta kanta je konačno prelila, to nije kap koja je prelila čašu, to je kanta koja je prelila septičku jamu svih nečistoća koji guše našu zemlju već godinama. Okupit ćemo saborsku većinu, vjerujem jasnu i čvrstu, za vladu nacionalnog spasa. Baš tako, nacionalnog spasa i punog gasa krenuti u čišćenje Augijevih staja koje su AP i njegova bulumenta ostavili iza sebe. Andrej Plenković već je danima u kampanji na terenu. Na stranačkom okupljanju u Vinkovcima prvo je primijetio da je Milanović sazvao izbore na Svjetski dan cirkusa. Imali smo do danas prije sat vremena skrivenoga lidera oporbe. Sada imamo malo kalkulantskog predsjednika, malo kandidata koji misli da neće opet izgubiti kao što je izgubio 2016. A mi ćemo mu svi pokazati da će izgubiti i on i SDP po treći put. Pitao se je li Milanovićeva kandidatura pokušaj da se Hrvatsku gurne u naručje Rusije i govorio o njegovom premijerskom mandatu kao jako lošem. Ustavni stručnjak iz Osijeka kaže da je pitanje hoće li SDP-ova lista s Milanovićem uopće biti valjana. To je neprihvatljiva apsolutno situacija i jednostavno predsjednik Republike, kad postaje predsjednik Republike i kad polaže prisegu, on prije toga mora, ako je bio član neke političke stranke, prestati biti članom političke stranke. A ovo je situacija u kojoj zapravo predsjednik Republike sudjeluje u onome što je stranačka politika. Jadranka Kosor na Twitter X-u komentirala je sa svaka čast. Bojan Glavašević napisao je Andrej Plenković je gotov. Zvonimir Troskot priznao je da se radi o presedanu, no napisao i da je Most i dalje spreman za kampanju. Prvi dio dana kada je priopćenje Milanović raspisao izbore za srijedu 17. travnja, pao je u drugi plan, no u stranci Možemo izbor dana komentirali su pozitivno. Mislim da je ono što je ključni efekt, moguće da je to bila namjera, ali ne mogu to komentirati, jest upravo pitanje izlaznosti. I moram reći, meni osobno je drago da će evo i građani imati korist direktnu odmah na izborni dan, da će to biti slobodan dan i da će zaista onda i moći izaći na izbore u većem broju. U Hrvatskoj će izborni dan biti neradni, međutim postavlja se pitanje koliko će logistički zahtjevno biti organiziranje glasanja na radnu srijedu u inozemstvu, prije svega u BiH, gdje je najviše Hrvata s pravom glasa u Hrvatskoj. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.